političkog tajnika, jeste vi spremni da se izvrata? Da. Izvrata mi je čast da sam danas izabran na funkciju, visoku funkciju političkog tajnika, koji ste prigodu zahvaliti predsjedniku Plenkoviću na kandidaturi i našem predsjedništvu Nacionalnom vijeću na jednoglasnoj potpori. Sva svoja iskustva, dugogodišnja, u radu od temeljnog ogranka, županijskog gradskog odbora do središnjice HDZ-a ću staviti u funkciju pojačanja Hrvatske demokratske zajednice, njene pozicije i snage u hrvatskom društvu. Hvala.